nekako mi je zadovoljstvo i čast biti u ovom prostoru i uživati u ovim dijelima za koje se nadam da će uskoro biti prostor koji je i namijenjen da ugosti ova dijela. Dakle, da ovo ne bude samo kao informacija, nego da bude u nekom okruženju gdje će se jedna dijela sa drugima i takmičiti i dobiti na pravoj nekoj vrijednosti. Ovo što Enjo radi već skoro 20 godina je jedan pionirski posao kako napraviti od Sarajeva, koje to zaslužuje, jedan evropski i svjetski grad koji može da se mjeri sa ostalim gradovima, samo za sada nažalost po kulturi. Prepoznavanje vrijednosti ovog projekta je pitanje i kulture i obrazovanja ljudi koji su na neki način odgovorni i koji bi trebali da pomogu u izgradnju tog velikog projekta. Ja, koliko budem mogao u okviru svojih mogućnosti da pomognem ovom projektu, radim to sa velikim zadovoljstvom, entuzijazmom i energijom i sa željom da to bude gotovo onako kako je predviđeno, dakle 2014. godine.